Grad Gospić sa zajednicom ponuditelja, tvrtkama Kotra d.o.o. i elektroinstalacijski obrt Faza i prijevoz, potpisao je ugovor o javnoj nabavi za energetski učinkovitu i ekološku javnu rasvjetu na području grada Gospića vrijedan 3 334 496 kuna. Ovaj ugovor sklopljen je na temelju prethodno provedenog otvorenog postupka javne nabave velike vrijednosti. Projekt Sustav javne rasvjete grada Gospića, prva funkcionalna cjelina, sufinanciran je sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj namijenjenih realizaciji HBOR-ovog programa kreditiranja ESIF krediti za javnu rasvjetu u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014. do 2020. Zamjenom postojeće neučinkovite tehnološki zastarjele rasvjete modernom, učinkovitom rasvjetom znatno niže energetske potrošnje, grad Gospić smanjit će troškove, ali i doprinijeti zaštiti okoliša. Obnavljamo javnu rasvjetu, koštat će gotovo 4 milijuna kuna, koje ćemo otplatiti u štednji električne energije i upravljanjem kvalitetnim, racionalnim upravljanjem javnom rasvjetom na prostoru grada, ali i prigradskih naselja. Mi u ovom trenutku imamo negdje oko 4.500 rasvjetnih tijela na prostoru grada Gospića u jednoj dužini od gotovo 90 i nešto kilometara od Pazariškog Bakovca pa do Ploče. Znači, ako racionalno budemo upravljali sa novom javnom rasvjetom, imat ćemo sigurno više od 60-65% uštede i jednaku kvalitetu rasvjete kao što je bila i do sada. Pa to ne znači jako puno, znači da imamo siguran posao 4-5 mjeseci, imamo sigurne plaće 4-5 mjeseci i za nas to znači jako, jako puno. Prije svega želimo zahvaliti gradu Gospića na ukazanom povjerenju na poslovima obnove javne rasvjete. Grad Gospić dobit će energetski učinkovitu javnu rasvjetu koja će omogućiti i potpuno novu tehnologiju nadzora i smanjiti troškove i same energije, a i održavanja ukupne infrastrukture na javnoj rasvjeti. Pa s obzirom na vremenske uvjete teško prognozirati, ali mi se nadamo da ćemo to uspjeti završiti predviđenih 4 mjeseca.